Dobar dan i dobro došli na lekciju iz grčkog jezika, namijenjenu drugim razredima klasične gimnazije, nastavljačima. Stigli smo do šeste knjige Herodotovih povijesti, koja se zove Erato. Ja sam Lada Čulin i molim vas da pripremite bilježnicu, olovku i rječnik. Ishodi do kojih bismo danas trebali doći su da prevodite i razumijete sadržaj odabranog teksta iz šeste knjige Herodotovih povijesti, odlomak o maratonskoj bici, izdvajate bitne podatke iz teksta i razumijete njegov kontekst, smještate u prostor i vrijeme maratonsku bitku i opisujete njezin tijek, te prepoznajete i imenujete hoplitsku opremu na hrvatskom i grčkom jeziku. Šesta knjiga Herodotovih povijesti nazvana je po muzi ljubavnog pjesništva Erato. U njoj možemo pročitati kako je miletski tiranin Histijej pobjegao s Perzijskog dvora, o padu Mileta nakon bitke kod Lade 494. godine prije Krista, perzijskom pokoravanju otoka u Jonskom moru te na tračkom Hersonezu u današnjoj Turskoj, o pohodu koji je na Grčku poduzeo Mardonije 492. godine prije Krista, a koji je bio neuspješan zbog brodoloma perzijskog brodovlja kod Atosa na Halkidici. Potom o novom perzijskom pohodu u Grčku pod vodstvom Datisa i Artaferna. Herodot opisuje prilike u Grčkoj i daje historijske podatke o njoj, osobito o Sparti. Slijedi opis dolaska perzijske vojske na maraton i same maratonske bitke iz 490. godine prije Krista. Herodot završava knjigu pišući o atenskoj porodici Alkmeonida i o Miltijadu, maratonskom pobjedniku koji je bio njezin član. Prođimo još jednom kroz povijesne događaje. 492. godine prije Krista Darije je na Grčku poslao veliku vojsku i mornaricu pod vodstvom svoga zeta Mardonija. Međutim, kopnenu vojsku su razbila tračka plemena, a mornaricu bura kod poluotoka Atosa na Halkidici. Priprema se nova ekspedicija, a Darije zahtjeva vodu i vatru od grčkih polisa koje su bile simbol pokoravanja. Međutim, Atena i Sparta odbijaju se pokoriti. 490. godine prije Krista nova vojska na čelu s Datisom i Artafernom prelazi morem u Grčku te osvaja Eretriju. Sjetite se, Eretrija je uz Atenu bila polis koji je pomogao jonskim Grcima u ustanku. Došlo je vrijeme za perzijsku odmazdu. Eretrija je pala, stanovništvo porobljeno. Tada se Perzijanci iskrcavaju na maratonskom polju kod maratona u Atici. Na zemljovidu pronađite maratonski zaljev, maratonsko polje te lokaciju antičkog i suvremenog mjesta maratona. Proučite i razmještaj atenskih i perzijskih trupa. Na čelu perzijske vojske bili su Datis i Artafen, a na čelu Atenjana Miltijad. Prizori maratonske bitke poput ovoga na slici ukrašavali su atenski trijem na Agori, koji je danas u ruševinama, a zove se He Poikile Stoa. Pročitajmo opis bitke na maratonskom polju. Mahomenon de entomarathoni chronose gineto polos, kai to men meson tu stratopedu enikon hoi barbaroi, te persaite autoikai sakai ete tahato, kata tuto men de enikon hoi barbaroi, kai rexantes ediokon esten mesogajan, to de keras hekateron enikon adhenaioite kai Plataj es. Zaustavite video, prepišite tekst i komentar, pa nastavljamo. Nastavljamo s tekstom. Nikontes de to men tetramenon ton barbaron feugein eon, toisi de to meson rexasi auton sinagagontes ta kerea amfotera emahonto, kai enikon athenaioi.
Φεύγουσιδε τοίσι πέρσεσι, χέιποντο κόπτοντες, εσ χω εστεν τχάλασαν απικόμενοι πύρτε αίτεον καί επελαμβάνοντο τον νεόν. Opet zaustavite video i prepišite i ovaj dio teksta i komentar. Uz pomoć teksta i komentara odgovorite na pitanja. Pauzirajte video, kasnije ćemo zajedno provjeriti rješenja. Slijede rješenja. Mjesto radnje. Marathon. Maraton. Helenes. Tko su Grci na maratonskom polju? Athenaioi kai platai es. Atenjani i Platejci. A barbari, koji barbaroi? Persai, sakai. Perzijanci, saki. Riječ je o skitskom narodu sa srednjoazijskih stepa. Što ste zaključili? Je li bitka trajala dugo ili kratko? Herodot kaže da je trajala dugo. Po istom principu provjerimo što ste o tijeku maratonske bitke zaključili iz teksta. Provjera rješenja. Tko je pobjeđivao u sredini? Hoi barbaroi, barbari. Tko je pobjeđivao na krilima? Athenaioi kai plateis. Atenjani i Platejci. Što su Grci sjedinili? Akerea amfotera. Oba krila. Dokle su Atenjani slijedili Perzijance sjekući ih? Es ho esten thalasan apikomenoi. Dok nisu dospjeli do mora. Što se zatim dogodilo? Naš dio teksta završava time da Atenjani dolaze do perzijskih lađa, pokušavaju ih spaliti i zauzeti. Uspjeli su osvojiti 7 lađa, a na ostalima Perzijanci bježe i pokušavaju stići do Atene prije atenske vojske. Herodot piše da je na maratonu poginulo 6400 Perzijanaca i 192 Atenjanina. Atenjani potom žure u svoj grad, te stižu prije barbara i pripremaju se za bitku. Barbari stižu do atenske luke Falerona, međutim zaustavljaju se i okreću natrag prema Aziji. Sve što ste pročitali u tekstu i saznali u lekciji, možete ponoviti, utvrditi i bolje si predočiti promatrajući prikaz bitke. Vrijeme je za vokabular i to vezan uz hoplitsku opremu. Hoplit je teško naoružani grčki pješak. Njegova standardna oprema su koplje, dori, oklop, thoraks, nazuvak, knemis, kaciga, kranos i štit, aspis. Na slici se ne vidi dobro, ali dio opreme hoplita bio je i kratki mač, mahajra. Svim ovim riječima pronađite pune riječničke oblike i zapišite ih. Zaustavite video pa spojite riječnički oblik sa značenjem. Rješenja su: nadam se da ste sve dobro riješili. U suvremenom svijetu ime maratona živi u nazivu za najdužu atletsku trkačku disciplinu. Kolika je dionica maratona? 42 km i 195 metara. Onu priču da je Filipid trčao od maratona do Atene da bi javio Atenjanima o pobjedi njihove vojske, a zatim se od iscrpljenosti srušio mrtav, Herodot uopće ne spominje.
O tome možemo čitati kod kasnijih povjesničara. Herodot je pisao o Filipidu, ali da je Filipid poslan iz Atene u Spartu da traži pomoć za bitku koja se pripremala. Spartanci su tada bili usred religioznih obreda koje nisu smjeli prekinuti. Poslali su kasnije pojačanja, ali spartanska vojska je stigla prekasno kad je bitka kod Maratona već završila. Filipid je zapravo bio Hemerodromos. Hemerodromi su bili pripadnici pomoćne vojne službe, kao što im samo ime kaže, glasnici, skoroteče, vjesnici, uvježbani da trče čitav dan. Filipid je udaljenost od Atene do Sparte prešao za 2 dana, a riječ je o 246 km. U čast toga održavaju se takozvani Spartatloni. Bližimo se kraju, pa je vrijeme za provjeru realizacije ishoda. Kada i gdje se vodila maratonska bitka? Navedite sukobljene strane i njihove vojskovođe. Opišite tijek i ishod bitke. Odredite značenje imenice hoplites. Nabrojite hoplitsku opremu. Prepoznajte opremu hoplita sa slike i otkrijte što od opreme nedostaje. Ako znate odgovore, bili smo uspješni, a ako ne, nađite ih negdje u video lekciji. Za domaću zadaću napišite u bilježnicu čitav prijevod teksta i ilustrirajte ga. I još nešto, svi možete otrčati maraton. Stručnjaci kažu da priprema traje od 4 do 6 mjeseci. Potrebni su vam samo čelična disciplina, volja, upornost i naravno zdravlje. Trenirat ćete 5 puta tjedno i pretrčati 5 do 20 km po treningu, ovisi kakvim rezultatima stremite. To je sve za danas. Pozdravljam vas, doviđenja.